članka koji propisuje preuzimanje općih i županijskih bolnica u Republici Hrvatskoj sa županija na državu. Rekao sam da to neće biti dobro, neće biti korisno, da je to loš potez i volio bih da sam u krivu. Međutim, kako stvari stoje danas, 6 mjeseci nakon što je taj zakon stupio na snagu i država preuzela osnivačka prava, očito nisam bio u pravu, jer u tih 6 mjeseci se nije dogodilo ništa i ništa se nije pokazalo da bi moglo biti bolje. Dakle, opće i županijske bolnice su svako na svom području ustanove koje zbrinjavaju naše pacijente i koje pružaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu na temelju vizije, strategije i razvoja te jedinice regionalne samouprave. To vam je propisano Ustavom Republike Hrvatske u članku 129a, to vam je propisano statutima županija, to vam je propisano svim drugim strateškim dokumentima i te županije onda na temelju specifičnosti lokalnog stanovništva dalje planiraju razvoj pojedine zdravstvene ustanove. Nama u Međimurskoj županiji, i to je ono čega sam se bojao, je upravo zbog tog preuzimanja osnivačkih prava usporen proces daljnjih ulaganja u bolji zdravstveni sustav. Konkretno želimo razvijati sustav palijativne medicine, imamo građevinsku dozvolu već nekoliko mjeseci i ne možemo pokrenuti taj proces jer Ministarstvo zdravstva, koje sada formalno mora dati suglasnost na to, ju ne želi dati. S druge strane, ono što je jako važno reći danas u ovome trenutku. Prije pola sata Vlada Republike Hrvatske donijela odluku kojom dodatnih 80 milijuna eura usmjerava prema zdravstvenim ustanovama za sanaciju dugova bolnica prema lijekovima, prema veledrogerijama. Dakle, od tih 80 milijuna eura, 60 milijuna eura ili 2/3 vam odlazi na kliničke bolničke centre i kliničke bolnice koje su uvijek i bile u ingerenciji države, a 20 milijuna eura ili 1/3 na sve druge opće i županijske bolnice. Dakle, toliko o tome ko zapravo stvara te dugove. I treće, ono što se ne vrednuje se koje bolnice izvršavaju posao iznad limita, pa im onda HZZO nažalost to otpisuje ili ne priznaje, koje bolnice posluju pozitivno, nego se sve nekako trpa u istu košaru. Ono što mi očekujemo i pozivamo s ovog mjesta i Ustavni sud Republike Hrvatske da konačno donese odluku je li taj zakon u skladu sa Ustavom i svim drugim dokumentima i pravilnicima, jer mi mislimo da nije i zato smo podnijeli ocjenu ustavnosti, i da na temelju te odluke možemo dalje normalno funkcionirati našim građanima koji su nas birali, između ostalog i zbog toga da razvojem zdravstvenog sustava im pružimo najkvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Eto, toliko.